Lijep pozdrav, štovani gledatelji, još jedna emisija Dalmatina. Imamo puno posla, razgovaramo o zdravstvu, o općoj bolnici Zadar. S nama je večeras njen ravnatelj, doktor Željko Čulina. Doktore Čulina, lijep pozdrav, dobrodošli u emisiju Dalmatina TV Dijadora kod nas ovdje u studiju. Evo, pozdrav gledateljicama i gledateljima Dijadora televizije. Pozvali smo vas da eto malo analiziramo ovo što se događalo u godini iza nas, što će biti. Poznato je kako je Opća bolnica Zadar jedna od rijetkih ustanova u Hrvatskoj koja se može pohvaliti pozitivnim financijskim poslovanjem. Zašto je to tako? Ja bih se vratio na 2016. godinu, na period kad sam ja izabran za ravnatelja, i u tom periodu sam u biti najprije napravio sken, odnosno stanje što se radi, odnosno kako se radilo u bolnici Zadar do tada. I želja mi je bila da racionaliziram poslovanje u samoj ustanovi, normalno da se vidi prihode koje možemo povećati, a s druge strane rashode koje se može smanjiti. Prva stvar koja je bila, usmjerili smo se prema odjelima. Svaki odjel je dobio svoj limit koliko mjesečno može potrošiti, tako da šefovi odjela su bili ti koji su vodili poslovanje samog odjela. Ako bi potrošio sredstva, onda je morao napisati pismeno zašto mu to treba. Ono što je vrlo važno reći je to da nijedan pacijent u bolnici Zadar, znači, nije ostao bez lijeka koji mu je neophodan i potreban. Drugu stvar, napravili smo određene zalihe, tako da uvijek u bolnici, u skladištu, znači u ljekarni, postoje i lijekovi i potrošni materijal. Međutim, mislili smo na jedan drugi način, način konsignacije, što to znači da su ti lijekovi u određenom prostoru, ali tek kad se iskoriste, znači uzmu za korištenje, onda su oni na opterećenje samoj bolnici. Druga važna stavka je bilo kako smanjiti troškove. Tu smo vidjeli da je najveći problem nabave, ne samo u zdravstvu, općenito nabave, i onda smo željeli biti transparentni u tome. Znači, nabaviti određeni uređaj, da, potpuni opis, ali da se jave 2, 3, 4 ili više ponuđača, i na taj način smo došli do velikih ušteda. S druge strane, nastojali smo pružiti neke usluge da bi bolnica mogla i zaraditi nešto. Na primjer, sistematske preglede koje pružamo za sve praktički ustanove u našoj županiji. Kardiologija je na vrlo visokom nivou, tako da pružamo usluge i drugim zdravstvenim osiguravanjima, odnosno kućama. U ovom trenutku to radimo sa osiguranjem iz Bosne i Hercegovine, i to je jedan veliki prihod. Osim toga, bolnica Zadar, znači, laboratorijske usluge pruža za primarnu zdravstvenu zaštitu. Znači, mi smo rijetki u državi da imamo laboratorij koji pruža uslugu i to. I na taj način bolnica zarađuje. Znači, druga stvar je sada što bolnica, kako bi došla do određenih prihoda. Pa do prihoda možeš doći i na način da imamo dobre prijatelje, a to je u Zadru i Zadarskoj županiji dosta poznato da su privreda, pojedinci, znači, pomagali za nabavu određene opreme. Brojne su zadarske tvrtke i pojedinci koji su se iskazali svojom humanošću i kroz pedijatriju i kroz sadašnje ove nove donacije. O tome ćemo doći malo kasnije. A kroz vaš mandat u funkciju je stavljena i zgrada poliklinike Opće bolnice Zadar. Kako napreduje opremanje poliklinike i mogu li naši sugrađani, žitelji Zadarske županije, oni šire, biti zadovoljni trenutnim načinom kako funkcionira poliklinika? I sve ono što su odjeli koji se preselili tamo. Da. Poliklinika, kako što znate, krenula je davne 1988. godine samo doprinosom tada građana općine Zadar. 2007. je pokrenut proces, međutim, ona prava faza kad je trebalo završiti projekt opremanja poliklinike je krenuo 2016. za vrijeme ministra Nakića, osigurana su sredstva, i kad smo bili pri kraju završetka radova, desila se velika nezgoda, odnosno nevrijeme. Poplava ona u rujnu, da. Velika poplava koja je uništila, znači, u bolnici cijelu kirurgiju, jedinicu intenzivnog liječenja, a najviše je stradala poliklinika. U tom trenu
odmah su nam u posjet došli i premijer, ministar i zdravstva, znači vojske, a naš župan Božidar Longin je uspio organizirati sastanak u Vladi Republike Hrvatske i na tom sastanku premijer, odnosno ministar Kujundžić, su osigurali sredstva za sanaciju šteta i stavljanje u funkciju Poliklinike Zadar u vrijednosti 7,5 miliona kuna. Sve smo to uredili i u 7. mjesecu 2018. smo započeli prvu fazu preseljenja odjela u prostor poliklinike. Prvo smo, imamo jedan veliki problem, odnosno u to vrijeme veliki problem bio sa smještajem malignih bolesnika, onkoloških pacijenata. Neuvjetni prostori, skučeni dio, znači prvi koji su preselili su bili pacijenti onkološki, znači onkologija, drugo su bile dnevne bolnice hematologije, iza toga smo preselili u podrum poliklinike fizikalnu medicinu, zatim nuklearnu medicinu sa najmodernijom gamma kamerom, to je druga u državi koja je takva nabavljena, pa je useljen i odjel neurologije. U drugoj fazi, znači krajem 2018. a završeno je preseljenje u prvoj polovini, znači 2019. godine, su ambulante službe za interne bolesti, za kirurgiju, urologija, oftalmologija, dermatologija, psihijatrija sa dnevnom bolnicom. Na svakodnevnoj razini velika je frekvencija bolesnika, pacijenata, posjetitelja poliklinike. Kakve su vam povratne informacije od građana i od vaših djelatnika? Je li poliklinika ispunjava svoju zadaću? Poliklinika ispunjava svoju zadaću, međutim ima problema. Kako sam i rekao, cijeli proces ide dugih 30 godina. I normalno kad ste nešto napravili i stoji 10 godina, a da nije u funkciji, da će doći i do određenih grešaka. Jedna od takvih stvari, kad smo napravili sanaciju poliklinike, kad smo stavili u cijelu funkciju, vidjeli smo da sistem klimatizacije, ventilacije ne radi. Tu smo morali tražiti stručnjake, znači specijaliste elektrotehnike, strojarstva, koji su im dali novi troškovnik i vrijednost tih radova, 1 milijun kuna, se vrši sad sanacija, znači sanacija klimatizacije, ventilacije i grijanja. Te troškove smo iskoristili jer smo uzeli bankovnu zadužnicu od firme koja je to radila, znači nije napravila dobro svoj posao i povukli smo ta sredstva. Tako da ovih dana bi taj proces trebao biti završen, tako da više u poliklinici ne bi trebalo biti problema niti sa grijanjem, niti sa hlađenjem. Rekli ste da kad se dogodila ta velika poplava i kad je poliklinika bila dosta u tim problemima, da je uskočilo Ministarstvo zdravstva. Kakvu danas suradnju imate sa Ministarstvom zdravstva i Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje? Suradnja s ministarstvom je stvarno dobra i na visokoj razini i sa ministarstvom i sa HZZO. Znači, kako smo i napomenuli, znači prije u bolnica je nabavljala opremu uglavnom zahvaljujući privredi grada Zadra i županije. Ali evo, zadnjih godina ministarstvo se iskazalo. Što se tiče bolnice Zadar, dobili smo donaciju CT uređaja, dobili smo magnetnu rezonancu i sad imamo sredstva osigurana za nabavu angiosale za kardiologiju. Evo jedno pitanje koje će možda i našim gledateljima ovako ih zanimati. Imate taj dugogodišnji problem sa tim limitom koji vam priznaje Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, a čijim bi rješavanjem zasigurno i dugoročno financiranje vaše ustanove bilo olakšano. O čemu je riječ i o kojem se iznosu radi? Da objasnim, limit, to su ona sredstva koja dobijete da možete funkcionirati. Morate podijeliti plaće, platiti struju, platiti vodu, nabaviti plin i sve. Osnovni limit bolnice Zadar je 17,7 miliona kuna, a troškovi samo za plaće su 16,6 miliona kuna. I onda što vam ostaje tih 1 milijun kuna i što možete vi s time napraviti u mjesec dana, jel? S 1 milijun kuna malo, ali sam rekao, postoje još određene mogućnosti što nam sufinancira HZZO i ministarstvo. Određene postupke, koliko smo napravili magnet rezonanca, koliko smo napravili CT-a, operacija katarakti, sve se sufinancira. Koliko kvalitetno radimo, koliki je prosjek dana leženja, koliko trošimo posebno skupih lijekova. Znači, s te strane je bolnica nagrađena sa
određenim sredstvima. Oprostite vas, neki dan rekli ste prosjek dana ležanja, neki dan nedavno je, da li u tiskovinama ili na nekim drugim društvenim mrežama, objavljeno je kako je Hrvatska na posljednjem mjestu da naši pacijenti dugo leže u bolnicama. Kakav je slučaj kod vas u Zadarskoj bolnici? Da, problem ležanja je veliki, ali u Zadarskoj bolnici ne. Prosjek ležanja u bolnici Zadar je oko 5,8 dana, što je stvarno super i mi smo među bolnicama koje imaju najmanji prosjek ležanja u bolnici. Ja sam vas namjeravao pitati jedno laičko pitanje. Koliko jedan pacijent košta Zadarsku bolnicu? Dobro, vjerojatno nije, ovisno je o vrsti, o težini bolesti. Znači, nije isto tko leži recimo na kirurgiji koji na nekom drugom odjelu. Kako se to gleda? Ma, to je teško. Sve zavisi van. Znači, to su ti DTP postupci. Znači, svaka dijagnoza zbog koje pacijent leži u bolnici nosi svoju cijenu samoga troška. Tako da vam nije isto što ste i rekli da li pacijent leži na kirurgiji, da li on leži u kardiologiji, da li je smješten u jedinicu intenzivnog liječenja. Normalno, što su kompliciranije dijagnoze i što leži na tim težim odjelima kao što je IL, tada su i cijene troška puno veće, odnosno košta pacijenta. Znači, svaka, što bi ja poručio svim znači gledateljima i potencijalnim pacijentima, da moraju shvatiti da sve košta. Znači, svaka medicinska usluga, od rengen pretrage, da ne govorimo o gastroskopije, da se ne spominje koronografije i stavljanje, sve to ima svoju cijenu i sve to košta. Dobro, ali najzadovoljniji budemo kad se sve to obavi kako treba i onda eto kad budu ti nalazi u redu. A recite mi, doktore, evo, na nivou cijele države puno se povlači sredstava iz EU fondova. Je li Opća bolnica Zadar iskoristila što te EU fondove? Da, odmah kad smo čuli za mogućnosti povlačenja sredstava, prijavili smo se. Jedan od projekata su dnevne bolnice preko Ministarstva regionalnog razvoja i Ministarstva zdravstva. Znači, mi smo povukli 50 miliona bespovratnih sredstava, što se može vidjeti i na prostoru bolnice, odnosno na mjestu nekadašnjeg zaraznog odjela. Je veliko radilište, znači sad su građevinski radovi, znači iskopi. Počelo se i sa betoniranjem. Tu će niknuti jedna nova zgrada, znači sa 4 kata, u kojoj će biti dnevne bolnice i onkologije, i pulmologije, dermatologije, infektologije i kirurgije. Znači, sve te dnevne bolnice koje napravimo smanjit će broj još dan ležanja u bolnici, više usluga će biti vršeno, znači, kroz dnevne bolnice. Drugo, imamo jedan veliki projekt Interreg, znači regionalne suradnje, znači Hrvatska, Bosna, Hercegovina, Crna Gora, sudjelujemo na 2 projekta. Jedan projekt je LABOP, što znači taj projekt. To je projekt u kojem je bolnica Zadar nositelj i mi smo aplicirali za zračnu poštu, znači 2 linije zračne pošte. Što znači zračna pošta? Da bi mogli laboratorijski odjel preseliti iz bolnice, sad je u skučenim prostorima, u nove, znači fine prostore, mi moramo osigurati, znači, dotok, kako ćemo donijeti te epruvete nakon vađenja krvi. Znači, između bolnice i poliklinike četverotračna cesta, znači, ne može sestra ići preko ceste, imamo mi i lift i zračni most. Zato zračna pošta stavi te epruvetu, ona putem tog uređaja pod negativnim tlakom, direktno ide u aparat, u analizator, analizira krv i dobijete nalaz. Drugi projekt u kojem smo mi suradna, znači ustanova, nositelj je Zavod za javno zdravstvo Zadar, mi apliciramo jedan kato softver. To je kato softver, znači, za maligne bolesnike. Što se dešavalo? Znači, potrošnja lijekova za maligne bolesnike je velika. Mi želimo napraviti racionalizaciju te potrošnje da taj kato softver točno izračuna, znači, koliko tome pacijentu treba lijeka. I na taj način ćemo ušparati oko 5% potrošnje za lijekove. Doktore, sad spominjate maligne bolesnike. To je zaista veliki problem. Čini vam se da je to u porastu. Svjesni smo i imamo svatko od nas, ili prijatelja, ili rodbinu, ili poznanika, ljudi su teško bolesni, ide se u Split na zračenje.
Kad ćemo mi u Zadru dobiti taj aparat za zračenje da ljudi ne moraju više putovati, da se ne moraju mučiti do Splita? Je, to je veliki problem. Nažalost, sve veći broj malignih bolesnika, oni zahtijevaju ne samo kemoterapije, nego zahtijevaju i zračenje. Za sada to zračenje se može provesti u KBC u Split, Rijeka i Zagreb. Zato sam vam i prije napomenuo da smo mi pokrenuli kroz proces dnevnih bolnica. Znači, u podrumu te zgrade pripremamo prostor za smještaj linearnog akceleratora, odnosno aparata za zračenje. Početkom 2021. godine, znači u prvoj polovini, bi trebala se završiti zgrada dnevnih bolnica. Odmah po dovršetku se ide u raspisivanje natječaja za nabavu linearnog akceleratora. Koliko on košta, koliko stoji? Cijena linearnog akceleratora, kad smo mi krenuli prije 4 godine, tad je to bila vrijednost 4 milijuna eura. Međutim, po zadnjim spoznajama i javnoj nabavi koja je bila, to dođe negdje oko 20 milijuna kuna. Ali moram napomenuti da je bolnica zajedno s Ligom za borbu protiv raka otvorila zajednički račun na kome se prikupljaju sredstva. Do sada je prikupljeno oko 1.550.000 kuna. Akcije idu i dalje od izložbi pojedinaca, firmi koji uplaćuju. Da, vjerujemo da će se naši Zadrani uključiti u te humanitarne akcije, da će potpomoći nabavku tog linearnog akceleratora. A spomenuli ste da se na mjestu ovog bivšeg odjela kojeg ste srušili da pravite taj novu zgradu. Pratite li tehnologiju, pratite li ove, recimo, nabavku energetskih obnova, plinifikaciju? Jeste li možda krenuli u tom pravcu? Da. To je razvoj, cilj bolnice je razvoj da se stvore uvjeti, znači, za smještaj pacijenata, da se nabavi oprema da bi bila bolja dijagnostika i normalno liječenje tih pacijenata. Dapače, moram napomenuti da bolnica Zadar je jedina, ja mislim, ustanova koja je u županiji koristila mazut kao gorivo. Znači, zagađivali smo okolinu. Skužili smo da moramo naći novi izvor energije i uz podršku županije, našeg osnivača, dobili smo jedan dio sredstava, raspisali smo natječaj, obnovili smo kotlovnicu, i u 12. mjesecu bolnica je priključena na plin. Znači, još nam treba jedan mali dio građevinskih radova u poliklinici, tako da bi početkom 2. mjeseca i poliklinika bila priključena na plin. Na taj način smo sigurni da ćemo ušparati određeni dio sredstava koja ćemo normalno iskoristiti da bi podigli standard za smještaj naših pacijenata u bolnici Zadar, da bi nabavili i neke lijekove. Što se tiče energetske obnove, dapače, naš je interes da se urede i druge zgrade. Takvih imamo zgrada interne, stara zgrada koja nije godinama, znači nije ulagano u nju. Pedijatrija isto tako prije rata samog je uređena, znači posle ništa, ginekologiju dovršiti. Da bismo to mogli napraviti, mi moramo napraviti preduvjete, znači napraviti troškovnik. Mi smo raspisali natječaj i ovih dana se nadam da ćemo izabrati, znači firmu koja će pripremiti troškovnik kako bi mogli pristupiti na natječaj za energetsku obnovu zgrada. To je jedan veliki projekt vrijednosti preko 40 milijuna kuna. Dobro, idete u tim pravcima da se sve to modernizira, da se napravi i kako treba i pratite moderne, te suvremene tehnologije. Ali ono što je problem nekako u Hrvatskoj najveći po pitanju zdravstva, to je odljev kadrova, a i kod nas kažu ljudi da su liste čekanja jako duge. No međutim, vi ste u Zadru dobili novi uređaj za magnetsku rezonanciju. Kakva je sad situacija po pitanju lista čekanja od kako je stigla nova, ova magnetska? Već sam napomenuo, znači zahvaljujući ministarstvu, mi smo dobili uređaj za magnetnu rezonancu. Bolnica je prethodno imala stari uređaj, nabavljen prije 15. godina. Sa nova dva uređaja, evo kroz ovo kratko vrijeme, 6 mjeseci, mi smo uspjeli smanjiti listu čekanja sa 2 na 1 godinu dana za magnetnu rezonancu. Međutim, da bismo tu listu smanjili i dalje, neophodno je da imamo više ljudi. Ovaj tren, što se tiče radiologije, imamo 5
doktora na specijalizaciji. Onaj problem koji nas tišti je taj što ti doktori kad krenu na specijalizaciju, oni najveći dio odrađuju na klinikama, a mali dio u bolnici. A koliko doktora je, Čulina, naša opća bolnica, koliko imate ukupno specijalizanata? Ovaj tren u bolnici Zadar imamo 79 specijalizanata i mi smo bolnica od svih općih bolnica u državi koja ima najveći broj specijalizanata. Zato kažem da je to naš zalog i da smatram da bolnica Zadar neće imati problem sa liječničkim kadrom. A je li ga ima dovoljno? Je li liječnici odlaze, medicinske sestre? Svjesni smo u svakodnevici da čujemo napuštaju Hrvatsku, odlaze za boljim ponudama u inozemstvo. Kako je to kod nas u Zadru? Je, mi nismo iznimka. Da pače i od nas iz bolnice Zadar odlaze i liječnici, odlaze i medicinske sestre. Evo, mi smo kroz drugi dio ove godine imali veliki problem na patologiji. Jedna kolegica je dala otkaz, išla je u drugu ustanovu, druge dvije kolegice su bile po bolovanjima i nažalost se desi jedan veliki problem. Rekli smo, sve veći broj malignih bolesnika, na nalaze smo morali čekati dugo i u tom trenutku smo morali iznaći rješenje. Kako smo ga iznašli? Znači, animirali smo i ministra, znači, koji se uključio u potpunosti, napravili suradnju s KBC-om Split, sa Rijekom, Dubravom i ono zadnje što smo napravili ugovor, to je sa bolnicom Sestre Milosrdnice, kliničkom bolnicom. Kolege su dolazile svaku subotu, preuzimale materijale i riješili smo sve zaostatke. Evo, ja ovaj put se ispričavam svim bolesnicima ako su morali dugo čekati na te nalaze i u buduće takvih problema neće biti. Doktore, na samom smo kraju emisije. Prije nekoliko dana odjel za neurokirurgiju dobio je vrijednu donaciju. Prije toga odjel kardiologije također vrijednu donaciju. Dakle, rekli ste, ima razumijevanja kako i u privredi, tako i među pojedincima. Erste banka je donirala Supernova. Dakle, imate kvalitetnu opremu, a imate i na pojedinim odjelima jako kvalitetne kadrove. Je. Zahvaljujem svim dosadašnjim, a i budućim donatorima, jer to smo rekli, to je jedan bez donacija, bez pomoći pojedinaca, znači ne možemo nabaviti svu opremu. Evo, sami magnet koji je došao je podiga standard rada u bolnici. Neuronavigacija. Bolnica Zadar vam je sad među 2-3 ustanove koja radi, znači, najmodernije zahvate, najkompliciranije zahvate. Ti pacijenti više neće imati potrebu ići u Zagreb. Što se tiče Jadran, mi smo puno bolji i od KBC-a Split i od KBC-a Rijeke. Kažu naši kardiolozi da Zadarska županija ima najmanju stopu smrtnosti od kardiovaskularnih bolesti. Pa je, pa to je razlog, zato što imamo jaki laboratorij. A da bi imali jaki laboratorij, morate imati dobru opremu. Evo, ministar nam je sad osigura sredstva, nabavit ćemo novu angiosalu. Drugo, educiramo naše ljude. Ti ljudi se educiraju i stvarno vrhunski rade. Doktore Čulina, sami je kraj. Kakva je suradnja sa županijom i što ste se uspjeli izboriti za odjel transfuzije da ostane u Zadru? Je. Suradnja sa županijom je stvarno dobra. Znači, župan se u svakom trenutku kad je neophodno ili potreba, znači, daje podršku i pomoć. Kod poplave, sastanak u vladi, dobili smo i osigurana su sredstva. Bilo je problema kad smo trebali izgubiti i davalaštvo. Znači, davalaštvo. Čak to povjerenstvo u ministarstvu je donijelo odluku. Međutim, župan je sazvao sastanak sa ministrom. Ministar je pružio podršku, pomoć, dobili smo papir da bolnica Zadar može sljedeći 5 godina obavljati, znači, svoje davalaštvo u Zadru. To davalaštvo u Zadru je najbolje organizirano, ne samo u Dalmaciji, mislim i u cijeloj Hrvatskoj. Od Crvenog križa, od udruge Kalelarga, evo, svima im hvala. Znači, to je razlog da naši pacijenti nemaju potrebe, znači, imati probleme da neće biti pružena ta usluga. Doktore Čulina, hvala vam puno što ste bili s nama u ovoj emisiji Dalmatina. U ovih 25 minuta toliko smo uspjeli predstaviti opću bolnicu Zadar. Sve ono što ste uložili, sve ono što ste uspjeli nabaviti zahvaljujući donacijama, sve ono što ste pokrenuli da našim pacijentima bude bolje, da se osjećaju bolje, da ne moraju pomoć tražiti ako već moraju izvan Zadarske opće bolnice. Još jednom hvala lijepo.
Evo, hvala vam. Štovani gledatelji, bio je ovo dr. Željko Čulina, ravnatelj Opće bolnice Zadar u emisiji Dalmatina televizije Dijadora iz Zadra. Lijep pozdrav!